Use, nase, smokva, zna se. Slogan je ovogodišnjeg festivala. Simbolika i nutritivne vrijednosti većini su dobro poznate, pa je onaj dio nase ove godine posebno razrađen. Da smokva može postati odjevni predmet, pokazala je zadarska dizajnerica Ada Duka. Izazov je bio napraviti smokvu. Znamo, objekt je veličine koji stane na dlan i sad to multiplicirati u jednu veličinu. Tu se pojavilo nekih elemenata, nekih dimenzija koje onako su vrlo neobične. Sve samo neobična haljina mogla bi zavladati i zadarskim ulicama. Zahvaljujući majstorici stakla Antoni Gospić, smokva je postala i nakit. Pa u biti moram priznati da je to Sandrina ideja. Rekla je, ajde napravi nešto malo u obliku smokve pa da to nekako uklopimo u nakit. I onda sam ja malo eksperimentirala i eto, nastao je prsten smokvica. Evo, u umjetničkom smislu je sad definitivno nešto novo, ali smokva kao voće je nešto što je, znači, u mom životu stalno, zato što imam veliko stablo smokve na otoku. Konzumacija je u fokusu 9. festivala smokava. Ljekovita i sočna, svježa ili sušena, u raznim napicima, slatkim i slanim jelima, smokva je uvijek dobra. Bogata je brojnim zdravim fitonutrijentima, antioksidansima i vitaminima. Stigla je u naše krajeve zahvaljujući Grcima i Feničanima. Sadrži 88% vode, mnogo minerala, vitamina B. U 100 grama ima 80 kalorija, no sušena je pravi izvor energije. Pomaže u liječenju i prevenciji brojnih bolesti. Smokvu će u svim njezinim oblicima predstaviti proizvođači i prerađivači na sajmu smokava.